pravila i tu se dobro zna, ili imaš dušu ili si nula od čovjeka. Ne vridi, nemoj se uvridit, al nemoj bit bankomat. Ta slika ima krivi format, za dobar transfer prodar će i materi. Pusti se one što ne znaju dodat. Marko Brkljača novi je igrač Dinama, što je nekako i logičan završetak priče, jer one obično završe ovako. Smatram da je potrebno još jednom ponoviti cijelu situaciju oko njega kako bi u potpunosti bilo jasno da je Hajduk ispao i više nego korektan prema njemu, a da on ili njegov tata ili obojica su bili pa prilično nekorektni. Cilj ovog videa je da svi mi shvatimo da ipak u klubu imamo mlade dečke koji su spremni odbiti međugorske kriminalne milijune, jer žele ipak zaigrati na punom poljudu i osvojiti neki trofej sa svojim najdražim klubom. Zbog toga ne trebamo niti sekunde plakati za igračima kao što je Brkljača. Da postane novi Modrić, karakterno nikada ne bi pripadao ovakvom Hajduku. Ovo je također i lekcija iz roditeljskog odgoja, jer evo klasičnog primjera kako to sve završi kada se na dijete gleda kao na bankomat. Evo vam cjelokupne priče oko Marka Brkljače. Neosporni talent, svi su to mogli vidjeti, moglo se dosta čitati o njemu u medijima. I naravno, kako je to logično, Hajduk želi s njim potpisati prvi profesionalni ugovor. Prema riječima Lukša Jakobušića i Mindaugasa Nikoličiusa, problem nije bio ni igrač, ni menadžer, već je tata želio osigurati sebe, jer pazite ovo, on nije siguran da će mu sin postati dobar igrač, pa je najbolje da ga za svaki slučaj osigura dobrim ugovorom. Osim toga, tu su bili i uvjeti poput minutaže u prvoj momčadi. Zamislite, za klinca od 17 godina se traži da ima zagarantiranu minutažu u prvoj momčadi. Da je Messi i Ronaldo u jednome totalni i teški nonsens. I onda svemu tomu unatoč, Hajduk je cijelo vrijeme bio korektan. Išao je sa seniorima na ljetne pripreme 2021. Onda na zimske pripreme. I držalo ga se do samog kraja, pa je zaigrao i za juniore protiv Atletico Madrida u juniorskoj ligi prvaka. Sve to u trenucima kada njegov otac pokušava od Hajduka izmusti onu zadnju lipu. I tu se mora odati priznanje Jakobušiću. Brkljača je dobio ponudu u rangu Bijuka i Ljubičića i ni zbog koga se ne smiju probijati financijski gabariti, jer su Bijuk i Ljubičić nekakav standard i oni su u konačnici nešto i pokazali na tom terenu za Hajduk, a ovaj nije. No, potpis za Dinamo je dokaz da Marko Brkljača nije ništa bolji od svog oca, jer se među navijačima uvijek percipiralo da je on super dobar, ali da ga tata koči. Da je, ja ne znam kakva obiteljska situacija, za najvećeg rivala se ne potpisuje. I baš me zanima je li ondje dobio garantiranu minutažu u prvoj momčadi kraj Ademija, Ljubičića, Mišića i Ivanušeca. Još jadnije djeluju i poruke koje su isplivale, gdje on u prvom mjesecu piše da nema šanse da će potpisati za Dinamo, jer zamislite, gdje će mu duša? I zaista, gdje će ti duša? Zato je ono ljubljenje grba Hajduka bio zapravo Judin poljubac, jer si bar mogao ispasti karakter i ne napraviti to. A ne to napraviti, a onda par mjeseci kasnije potpisati za Dinamo. I nadam se da se tata osigurao sada, jer na kraju krajeva on uopće ni nema vjere u svog sina, jer kao što je rekao, nema pojma hoće li postati igrač. I da odmah objasnim jednu kretensku usporedbu. Kao može se čuti, vi Hajdukovci ste licemjer jer sada pljujete po Brkljači što je ljubio Hajdukov grb i otišao u Dinamo, a heroj vam je Livaja koji je ljubio Dinamov grb. Da odmah razjasnimo tu situaciju, Livaja je sve dogovorio s Mamićima, dobio dobru ponudu, ali što se onda događa? Čim ga je Hajduk, to jest tada Šurijak, pozvao da dođe u Hajduk, kada su čuli da je Dinamo zapravo sve dogovorio s njime, Livaja je odmah, bez razmišljanja, pristao i odbio Dinamo i potpisao za Hajduk. Eto, to je glavna razlika. To se sve dogodilo nakon tog famoznog ljubljenja grba. Uostalom, ta je fotografija nastala kao privatna, pa je nekako isplivala u javnost. Daljnja velika razlika je što je taj Livaja, i nakon što mu je pun poljud zviždao, kada je ušao za Inter, konstantno je pratio i navijao za taj Hajduk. Kroz sve ove godine možete naći i objave na Instagramu, primjerice, čini mi se iz 2016. gdje on čestita Hajduku rođendan. Tako da uspoređivati ta dva slučaja je besmisleno. A sada, kao što sam rekao, pozitivan primjer. Sljedeći put kad vidite Stipu Bijuka u dresu Hajduka, sjetite se da je to dečko
koji je odbio puste Mamićeve milijune i potpisao profesionalni ugovor s Hajdukom. I tu se nije radilo o malim novcima, da se razumijemo. I zato zbog toga Bijuku ide maksimalan respekt, jer, kako kaže Mladen Grdović, nije u šoldima sve. Evo vam još primjera iz prošlosti kako je Hajduk iznad svih mogućih Mamićevih novaca i obećanja. Primjeri su dva vratara. Jedan je naš trenutni kapetan Lovre Kalinić, za kojeg se Mamić svojevremeno zanimao, ali odgovor je bio jasan. Da mi ponude 100 milijuna eura, ne idem u Dinamo. Drugi je primjer još jedan bivši kapetan, a ime mu je Stipe Pletikosa. Njemu su nudili kapetansku traku u reprezentaciji ako dođe u Dinamo. Ali naravno da Stipe nije otišao ondje. Eto, to je to. Naravno da će Hajduk preživjeti bez Marka Brkljače, jer Hajduk živi vječno. Ali pravo pitanje je, hoće li on sam sebe moći pogledati u ogledalo? Vjerojatno hoće, ali moje je pitanje, Marko Brkljača, pošto obraz.